Voljeli smo naš grad i kada je bio samo mala varoš. Voljeli smo ga jer je u toj varoši bilo tvrdo prepleteno ono što čovjek čista srca uvijek može voljeti. Tri velika civilizacijska kruga, tri pogleda na svijet ujedinjena u istom životu. Iz istog razloga volimo naš grad i danas. Između rijeka, planinskih ljepotica, Morača i Cijevne, hladne, moćne Zete i mirnih Sitnice i Ribnice, veoma davno Rimljani su podigli prvi grad. Od tog doba, tiše ili jače, bilo je srce naselja, koje je sa različitim vremenima i zemanima dobijalo različite obrise i drugačije vrijednosti. Ali sunce nikada nije odlazilo odavde. Zamamne arome grožđa i smokve, sok naranđi i zreli divlji nar pod suncem su spojeni u miris juga u opojni mediteranski val nad ravnicom, nad obalama rijeka, nad kršom na kojem smo ponikli. Eksponati u muzejima, iskopine i sačuvana svjedočanstva duge historije dokazuju ljudsku upornost i strajnost čovjekove vjere, da pored svega ništa nije i ne može biti jače od života. Smjenjivali su se narodi, smjenjivale se kulture, dolazile i prolazile vojske, carevi, gospodari, smjenjivale se vjere, nevjere, pa ipak život je pobjeđivao. Čak i onda kada je bilo najmanje nada. Davno lomili su grad zemljotresi, kosili ga vjetrovi, bolesti, glad, ubijali mu duh i iseljavali stanovnike, tjerali djecu s obala njegovih rijeka, ubijali pticu u letu i ribu pod kamenom, ali zalud. Grad je pobjeđivao i vraćao se svojim ljudima. Čak i onda za vrijeme Drugog svjetskog rata, kada su ga bombardovali 72 puta i gotovo sravnili sa zemljom, naš grad je opet izrastao nad istom onom kaldrmom i ulicama, nad istim onim pjacama, pod istim nebom, za nas. Volimo Podgoricu, svako na svoj način. Neko s nostalgijom, a kako je bilo lijepo u mirisno ljetnje veče slušati zrikavce ili starovarošansku djevojačku pjesmu. Neko s nevinim ponosom. Podgoričke šale i doskočice su generacijama uljepšavale svakodnevicu. A duž ulica stare varoši mirisali su topli somuni i čule se prepirke kad nevjeste krenu s pjace doma. Mirisale su bašče, a svoje eure otkucavala stara dobra sahat kula. Nad varoši mjesec, a na obali podno zidina stare tvrđave, skriveni u sjenci oni što se vole. Vole i ljube, čistim mladim srcima. Sastavci iz Kaline. Da li su ikada izbrojale sve korake rastanaka i sastanaka na malom kamenom mostu? Da li su upamtile koliko je prvih i koliko posljednjih poljubaca tu doživljeno? Sjećaju li se svih onih druženja, okupljanja,
pjesama, s povodom ili bez njega, svih onih istina i laži, svih osmijeha i svake suze koje su svjedočili. Minulo vrijeme, ali sastavci iz Kaline sigurno pamte sve. Kao što hladna Morača pamti vrijeme kada je bila nepremostiva i kada je bila puna srebrnkaste ribe. S njenom su vodom minuli vjekovi, a nama se čini da i dalje teče jednaka i ista. I svakoj se generaciji nanovo čini da i Morača i ostale rijeke teku samo zbog njih. Samo zbog njihove mladosti, samo zbog njihovih ljubavi. Ona tri civilizacijska kruga donijela su nam i ostavila kao posebnu vrijednost zajednički život. Jedni uz druge lakše rastemo, stičemo više prijatelja, bolje se nosimo s nedaćama. Duže živimo kad imamo prijatelje. I ljepši smo što se više volimo. Od Sahat Kule do Krive Kišmale, od Krive Kišmale do Drača, od Drača preko mostova do Mirkove varoši, do crkava, do džamija i eto, našeg malog srećnog svijeta. Tome u prilog dodajmo i prednosti modernizacije, svjetla sada već velikog grada. Ko bi sad pomislio da su baš ovdje gdje su iznikle lijepe zgrade i visoki soliteri nekada bile prostrane livade po čijoj su isušenoj travi gmizale zmije i nestačni dječaci igrali fudbal. Ko bi rekao da su nedavno baš na ovoj strani bile tek omanje kuće i njive vranice? Ko se još sjeća da se ranije moralo prepješačiti i po 5 kilometara makadamom da bi se stiglo na odredište? A danas tu su široke ulice, bulevari, pa škole, fakulteti, pozorišta, stadioni, bazeni. Uostalom, danas otputuješ nekud podalje, iste se večeri vratiš u svoj grad. A tu te čeka sve tvoje. Jer nema mnogo toga u svijetu što danas ne možeš imati u Podgorici. Nema više ničeg što je toliko lijepo ili grandiozno da se zadiviš i da zbog tog divljenja zaboraviš na svoj grad. Radije, učini nešto zbog čega će Podgorica imati važnije ime na mapi Evrope, na mapi svijeta. Nešto značajno poput Oskara Dušana Vukotića, veliko poput djela Borislava Pekića ili makar nešto nježno i sjetno kao ljubavne pjesme Ksenije Cicvarić. Voljeli smo Podgoricu od uvijek. I onda kada je bila samo mala skromna varoš,
Voljeli smo je i kad su je neki drugi veći gradovi vidjeli tek kao zanemarenu provinciju. Zato što sunce nikada odavde nije odlazilo. I život naš i naša stremljenja opet su pobjedili. Danas je Podgorica grad u koji stranac može doći i sa zadovoljstvom ostati. Zbog naših lijepih ulica i širokih parkova, zbog nenadmašno čiste vode i bistrog neba nad nama, zbog jezera, planina u okolini i zbog mora na samo pola sata odavde, zbog našeg Skadarskog jezera, zbog rijetkih vrsta ptica i ljekovitog bilja. Zbog zdrave hrane i predivnih aromatičnih vina, pa i zbog lijepih žena. Ma gdje da koraknete, srešćete prijatne ljude. Oraspoložit će vas gostoprimstvo i vedar optimističan stav o životu. Zbog tih ljudi sunce odavde nikad nije ni odlazilo. Na obalama naših rijeka, pod Goricom i Ljubovićem, na cestama i putevima koji su zamijenili one stare karavanske i makadamske, u toplom valu Mediterana i u mirisu medovine, vina i crvenog divljeg nara, sa nama raste naš najljepši grad.